Redakcija portala se ograđuje od stavova i mišljenja iznesenih u tekstu i komentarima. Svi stavovi i mišljenja komentatora odražavaju stavove i mišljenja isključivo onih koji ih postavljaju. Komentari u kojima se na bilo kojoj osnovi vrijeđa ili narušava integritet i ličnost pojedinca ili grupe ljudi bit će sankcionisani, kao i autori tih komentara. Globalno zagrijavanje donosi apokalipsu, a većina ljudi toga nije ni svjesna. Globalni porast temperature većinu ljudi uopće ne interesira, pokazalo je nedavno istraživanje Istina o klimatskim promjenama. Za mnogi od njih taj je pojam previše apstraktan, dalek i kontroverzan, prenosi BBC. Neki od njih idu toliko daleko da u potpunosti negiraju globalno zatopljenje, iako stručnjaci već godinama upozoravaju kako je potrebno ozbiljno shvatiti taj problem i početi ga rješavati. Dokazi o razornom učinku globalnog rasta temperature svuda se primjećuju. Svaki mjesec ove godine probio je rekorde, a stručnjaci vjeruju da će globalne temperature porasti za 2 stepena do 2050. godine. Zemlja se zagrijava nevjerovatnom brzinom i gotovo da nema nikakve šanse da svijet ostane u granici zagrijavanja dogovorenoj na konferenciji u Parizu, upozoravaju stručnjaci. Prosječan rast temperature iznad prosjeka zabilježenih prije industrijskog doba s ovom je godinom već dostigao 1,38 stepena Celzijusa, što je posve blizu famoznoj 1,5 granici. U morima je sve manje leda, a zbog zatopljenja i povećanja kiselosti mora i koraljima prijeti izumiranje. Tokom posljednjih 20 mjeseci četvrtina svih kolonija koralja u okeanima je izblijedjelo. Ljudski utjecaj na globalno zatopljenje više nije upitan, a to je potvrdio i izvještaj UN-ovog panela o klimatskim promjenama iz 2014. godine. Sve je više naučnika koji apeliraju na to da se proglasi klimatska kriza, budući da će dalje povećanje temperature imati katastrofalne posljedice po zemlju. Šumski požari mogli bi postati sve veći i razorniji, a uragani sve jači i opasniji. Mnogim vrstama prijetit će izumiranje, a ledenjaci će se nastaviti topiti zbog čega će rasti nivo mora. Urodi će biti sve lošiji, a globalno zatopljenje smanjit će i dostupnost pitke vode, upozoravaju stručnjaci. Otpornost čuvarkuće najbolje opisuje njeno latinsko ime sempervivum, što u prijevodu znači uvijek živuća.